tako da ne znam kakav si ti karakter, ali ono, ako vjeruješ u sebe, vjeruj uvijek. Jer mene ti je to dovelo do onoga, ništa drugo. Znači, mi se radila sam naravno i trudila se, ali puno je tu bilo i našao i komentara, ispitavanja i svega. Ali toga uvijek ima. Ništa, naspavaj se lijepo, odmori. Kad idete u Zagreb, javit ću se pa možemo otići ili na kavu ili nešto. Može, prvo ti dođi k sebi. Da, hoću. Hvala puno, hvala. Ljubim vas, da zagrlim još jednu. Hvala. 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 Ćao. Baba. Sretni, nismo očekivali ni ovaj slatki mali doček. Stvarno smo ponosni na sebe, definitivno to je jedno ono lijepo iskustvo za proć, tako da evo, stvarno nam je bilo super i nemam šta reći. To je tako, mislim, to je život, jedan dan jesi, jedan dan nisi, ali svega ovoga možemo naučiti puno toga. A što kažeš na krajnji rezultat, na pobjednike? Ja sam zadovoljna, ja sam za njih i navijala na jedan način i očekivala sam to. Imali su mi baš tu neku pobjedničku vibru od početka, kad sam ih vidjela tamo na probama i mislim da su stvarno zaslužili. A kakvi su planovi za budućnost? Pa evo, već smo zapravo razgovarali Branimir Mihaljević i ja, on već ima neke ideje za novu pjesmu, tako da vjerojatno ćemo se što prije baciti na posao, ali prvo moram stvarno do svojih malo odmoriti kući, pa ćemo onda u pobjede. Kada onda možemo otprilike očekivati neku pjesmu? Pa sigurno će biti ljetna pjesma, znači ja vjerujem neki 7. mjesec, nadam se. Neku poruku možda za fanove? Pa evo, stvarno vam hvala od srca, ne znam, ono, lijepo osjeti da je stvarno tvoj narod uz tebe, da ti čuva leđa bez obzira na ishod. To je za mene ono nekako najveća pobjeda u ovom cijelom iskustvu, što sam ujedinit svoj narod i što su mi eto nekako čuvali leđa i stali iza mene, pa čak i onda kada možda rezultat nije bio to. Hvala ljudi! Može još jedan pozdrav onda za gledatelje 24 može, sata koji gledaju. Veliki pozdrav gledateljima 24 sata. Hvala vam što me bodrite i što vjerno pratite sve što se događa. Hvala ti puno, Albina. Puno uspjeha u budući. Hvala ekipa, stvarno sam umorna.